Cedevita radi lijepu stvar. Pa Cedevita je na pravom putu, čini mi se. Na pravom putu. Ne pričaju, puno rade. Više rade nego što pričaju. Pa i samim ovim potezom za maloga Zupca, koji su doveli, ja sam s tim dečkom odradio jedan trening prije 2 godine. Bio sam pozitivno iznenađen kakav je potencijal. Pretpostavio sam da će taj potencijal u Ciboni on puno više iskoristio je. Ne smijem reći da nije. Gledao sam ga baš i na utakmici Cibona Cedevita, gdje je ušao u petorci. Odigrao je fantastično dečko. Za njega je to veliko opterećenje, jer nije imao prije takvih ulazaka. Međutim, poslije toga dođe novi trener i dečko sa 19 godina, 2,15, 2,18, koliko je, takvim prepozicijama, grije klub. Što to govori o Ciboni? Znam da je to bolna rana, jer si jednu etapu, ne igračku, nego i funkcionersku, kažemo to tako, radio, otišao, možemo kazati, na mala vrata iz Cibone. Ipak, ljubav ostaje ljubav. Ali što to sad govori o aktualnoj situaciji u Ciboni? Franjo Arapović je tu sjedio na tom mjestu prije nekoliko tjedana, rekao je, samo je pitanje kad je dan da je Cibona dotaknula dno dna. Aco Petrovića neće složiti s time. A dno dna, ja više ne znam što bi bilo dno dna. Da. Ne znam stvarno što bi bilo dno dna, da se raspadne, da se rasformira, to bi bilo dno dna. Jako nisko smo pali. Jako nisko. Kad vidimo koliko igrača nam je otišlo, dovodimo igrače koje su već odslužili svoje. Nemam protiv nigdje nikoga. Ali treba dati mladićima da igraju. Ja sam sa 17 godina kad sam ušao u ekipu Lokomotive, u ono vrijeme Matan Rimac me uvalio unutra u vatru i ja više nisam izlazio do 92. kada sam završio karijeru. I to je to. Ne može mladi igrač postati igrač veliki ako ne igra. Mora griješiti. Dok je mlad, mora i griješiti. Mora izgubiti utakmicu. Izgubio sam ih ja. Kad sam bio, ne ja i moji kolege, kad sam bio već afirmirani i legenda, tako reći, mi to ne dozvoljavamo mladine. Mi dovodimo starije igrače, dovodimo strance, mjesto da mlade igrače guramo u vatru, jer oni bez toga ne mogu. I mi ne možemo u hrvatskoj košarci očekivati budućnost hrvatske košarke ako ne radimo na takav način. Prema kraju idemo. Reci mi, je li osobno si pozitivan sa barem jednim dijelom kad govorimo evo u košarku se vratio Dino Rađa, Joke Vranković, sada ne nabrajamo tamo plejadu tih igrača koji su u stručnom savjetu. Je li misliš da bi oni trebali biti, sad govorimo generalno, ne govorimo o klubskom dijelu, nego generalno kotač zamašnjak za bolje sutra hrvatske košarke? Pa ja vjerujem da da. Dugo vremena se nije ništa događalo. Bio je nekakav status quo. Trebalo je možda i prije. I prije je bilo i legendi igrača. Nije važno sam ja, da li je Nakić, da li je Jerkov, da li je neko. I prije je trebalo uključiti velike igrače unutra koji su završili. Imaju nešto za reći, imaju nešto za pokazati. Ja vjerujem da ovi mladi dečki, uvjerio sam se da nemaju od koga vidjeti, da nema im ko nešto pokazati. Treneri koji čitaju i uče iz knjiga ne mogu pokazati igračima koji mogu biti veliki igrači. Mogu stvoriti prosječni igrač, ali veliki igrači trebaju od nekoga naučiti. Mi smo učili od velikih igrača. Mi kad smo gledali, tad je bio Ćosić Ilovac. Ja sam samo gledao njih. Danas vi nemate koga gledati. Jasno. Ovi mladi igrači nemaju koga gledati. Ja se sjećam, prije 5-6 godina sam radio sa Žižićem, možda starijim. A bio je na zalazu već. Rekao, ja nisam u životu vidio. Niko u životu nije to niko pokazao. Problem struke. Problem struke. Jasno.